Ljetna turneja Radio Nacionala. Dolazimo i do vas. Zovi, samo zovite nas. Ljetna turneja Radio Nacionala. Dolazimo i do vas. Danas na večer u prostoru Vile Dalmacije bit će izvedena prva ovogodišnja dramska premijera na Splitskom ljetu. To je predstava Lisica u režiji Ivice Buljana, a nastala u suradnji s glumačkim ikonama Zlatkom Burićem i Snježanom Sinovčić-Šiškov. Glazbu su skladali Luka Barbić i Saša Antić iz TVF, a scenografiju i kostime je osmislila Ana Savić-Gecan. Radi se o kazališnoj posveti Dubravki Ugrešić, odnosno adaptaciji njene fragmentarne priče o izgnanstvu, sjećanju i moći pripovjedanja. Lisica spaja eseje, fikciju i autobiografske elemente u obliku lecture performansa o identitetu, umjetnosti i otporu. O tome kako je nastala sama predstava te koliko su glumci autorski sudjelovali u njenom stvaranju, saznat ćemo od našeg današnjeg gosta, a to je Ivica Buljan, bivši ravnatelj drame Zagrebačkog Hrvatskog narodnog kazališta i bivši direktor drame u Hrvatskom narodnom kazalištu Split, gdje je kao mladi redatelj došao na poziv tadašnje intendantice Mani Gotovac. Ljetna turneja Radio Nacionala. Zvoniti telefon. I dobar dan. Ivice, dobar ti dan i dobro nam došao u eter Radio Nacionala. Dobar dan. Evo, baš mi je veselje čuti se s tobom i to na dan kad je u Zagrebu veliki mimohod, a u Splitu je premijera Lisica. Zanimljiva paralela, jel' tako? Više nego zanimljiva. Da. Ja bih rekla da se vraćaš na mjesto zločina, budući da si ti ipak u Splitu bio ravnatelj drame u vrijeme pokojne, nažalost, intendantice Mani Gotovac. Pa kakav je osjećaj? Pa, Split je mjesto u kojem sam krenuo svoj kazališni put. I znači sve do dolaska s Mani jedna pauza, pa onda opet te 4 sjajne godine u Splitu u kojima smo doveli puno ljudi. Evo, sad ponovno radim sa TBF-om, a s njima sam napravio tada te 98. Na Splitskom ljetu predstavu Baš beton i stupovi društva o betonizaciji Splita i okolice, a sad živimo u onoj krajnjoj epohi te estetske kategorizacije i zapravo od tada do danas sam radio u jednom Splitskom ljetu kad je direktorica dramskog programa bila Senka Pulić, predstavu Olje Savičević Ivančević Adio kauboju i evo sad u ovom zadnjem očito svom zrelom životnom ciklusu dolazim sa Crvenom vodom i sad konačno sa Lisicom. Znači, Split je nekako moj osuđen si na Split, ovako ili onako. Koji je sve krenulo. Tako je. I to je moje mjesto. Ok. Evo, dakle, govorimo da kako, iako smo to već u uvodu rekli, o prvoj ovogodišnjoj dramskoj premijeri Lisice. Radi se o kazališnoj posveti Dubravki Ugrešić, odnosno adaptaciji njene fragmentarne priče o izgnanstvu, sjećanju i moći pripovjedanja. Kako je to pretočeno u predstavu? Ovo je zapravo krunsko Dubravkino djelo. Krunsko ne samo zbog toga što je kronološki posljednje, kad govorimo o velikim romanima ili o Dubravka, svi znamo, autorica različitih tipova tekstova, a recimo Lisica bi se ipak mogla svrstati u roman, za razliku od nekih eseističkih, pa onda možda i memoarističkih ili čak putopisnih na neki način, ali ovo je djelo koje u sebi sabire, čini mi se, sve njezine interese i njezinu poetiku tako je zgrovito smješta u neku kapsulu iz koja će, ja vjerujem, isijavati mnogo godina nakon. I već sa ovim činom ja sam, čini mi se, dao svoj dio njezinoj kanonizaciji u onaj panteon hrvatske kulture, ali puno šire, kojeg ona ne da zaslužuje, nego smo mi
velik dio kruga u kojem se ja krećem, umjetničkog, intelektualnog, duhovnog, njezini nasljednici na neki način. Lisica obuhvaća jedan dio koji je rekapitulacija njezinog zanimanja za sovjetsku avangardu i taj dio je posvećen pisu Borisu Piljnjaku, čija je sudbina, znači od omiljenog enfant terribla sovjetskog romana do njegovog nestanka, to je likvidacije u Staljinovim čistkama, ali govori zapravo i ono umjetnosti koju je Piljnjak kreirao u svom vremenu, a to su 20. i do sredine 30. zapravo do njegovog smaknuća. On se pita, i to je ono ključno jezgrovito formulirano pitanje sovjetske avangarde, kako nastaje priča. Ono što su formalisti radili tijekom cijelog života, ali kasnije se na ta formalistička istraživanja su se naslonili recimo i francuski strukturalisti puno godina poslije. Dubravka kreće od njegovog života, od analize jedne njegove priče koja se upravo tako zove, priča o tome kako nastaje priča. U drugim dijelovima isprepliću se njezini autobiografski dijelovi. Naravno, Dubravka je dijelovi koji govore o recimo putovanjima, o posjetu Italiji, Napulju, zatim Švicarskoj, o dijelovima boravka u Amsterdamu, Japanu, naravno Zagrebu, da bi jedan važan dio romana činila ljubavna priča između autorice. Naravno, kod Dubravke Ugrešić uvijek moramo biti oprezni u razlikovanju autorice i samog imena. Znači, riječ je o nekoj hibridnoj formi koja na trenutke poprima oblik autofikcije, jer prepoznajemo elemente iz njezinog stvarnog života, da bismo odmah nakon toga bili odvedeni u neke krajnje fikcionalne dijelove koji nam kažu aha, to nije riječ o stvarnoj osobi. Okay. To ipak nije ona. I znači ta priča o ljubavi zrele osobe i razminera Bojana, koji napušta udobnu građansku sudačku karijeru u Zagrebu, odlazi na teren gdje razminirava područje inficirano minama nakon rata. Njih dvoje se susreću, ostvaruju jednu kratkotrajnu intenzivnu ljubavnu vezu koja završava njegovom pogibljom u minskom polju. Ta priča je toliko simbolička i jaka, ona je u isto vrijeme sve ono što Dubravka Ugrešić kroz cijeli svoj opus, kroz različite ljubavne priče, a sjećamo se iz forsiranja romana Reke, iz Babe Jage, sve u krajnjoj liniji, ali je duboko umočena u politički trenutak i zapravo sabire sve traume ili mnoge traume s kojima se Hrvatska suočila od 90. i u kojima živi danas. I njenog izgnanstva, rekla bih. Ali ajmo se mi sad vratiti predstavi. Kaže se ovako, da je predstava nastala u suradnji sa glumačkim ikonama, Zlatkom Burićem i Snježanom Sinovčić-Šiškov. Kakva je bila njihova uloga u oblikovanju same predstave? Dakle, oni su tu više nego glumci, jel? Da. Oni su zapravo, znači od prvog trenutka kad smo se odlučili upravo za ovakav kompleksan tekst koji nije dramski, nego ga je treba ga još uvijek ga pretačemo neku izvedbenu formu, imati zapravo snažne suradnike koji su u stanju te fragmentirane elemente sastaviti u jednu performersku cjelinu. Sa Kićom Burićem sam već prije nekoliko puta se pokušao naći na nekim projektima, ali naravno zbog njegovih obaveza i zbog mog rada u institucijama se to nije ostvarilo. Ovo je bio pravi trenutak kad smo obojica bili, čini mi se, na nekom vrhuncu da to konačno realiziramo. Kićo dolazi iz kugla glumišta i zapravo je jedan od onih utemeljitelja te, ja bih je sad sa ovim odmakom nazvao, zagrebačke umjetničke scene 70-ih i 80-ih u kojima je Dubravka i bila stanoviti guru. Sjetimo se da se Kugla intenzivno u svom radu bavila revitalizacijom principa sovjetske avangarde, a Dubravka je tu prevela mnoge tekstove uključujući Danila Harmsa, spomenutog Piljnjaka, i čini mi se danas on u zrelim godinama sa svim ovim svojim filmskim iskustvima, znamo koliko je u međuvremenu snimio filmova s kojim je sve velikim autorima radio,
sad kao da se vraća ponovno, evo, kao jedna lisica Dubravki, tim njezinim izvorima i pokušavamo zajedno sa Snježanom Sinovčić-Šiškom, koja je također jedna glumica iznimne karijere, posvećena i kazalištu i umjetničkom filmu. Našli smo se ovdje svi kao neke tri lisice koje kopaju po tekstovima. Lisica je kod Dubravke Ugrešić u isto vrijeme simbol, zapravo metafora za pisca, u isto vrijeme prekrasna, zavodljiva, ženstvena ljepotica i s druge strane skitnica, kradljivica, prezrena, odbačena, i mi smo imali, zapravo dopustili smo sebi jedan istraživački proces, kao da smo svo troje na nekim počecima, radimo neku vrstu teatra koja uopće od samog sebe ne traži da bude niti dopadljiv, niti neki, kako bi se danas u kapitalističkom svijetu rekli, dopadljiv proizvod. Radimo nešto, jedno za sve nas veliko istraživanje. S nama je Ana Savić-Gecan koja nam radi i scenografiju i kostime. Znači, jedan dio predstave kabaretski koji pristupa dijelovima teksta gotovo kao Hansovskim fragmentima, igraju se kao neka vrsta muzičko-scenskog kabareja. Muziku pišu Saša Antić i Luka Barbić iz TPF-a. Znači, taj prvi dio je takav divlji kabare, drugi dio je možda kao performance lecture. To sam te htjela pitati, molim te, ta definicija. Kaže, lisica je kazališni lecture performance. Kako bi ti to definirao? Što to znači točno? Da. Dakle, zamislimo da se nalazimo na Filozofskom teatru. Publika koja nas je pratila, recimo u HNK kroz godine, sjećaju se, na primjer, kako su sa Srećkom Horvatom nastupali Slavoj Žižek, Julija Kristeva, znači cijela ona serija, Varoufakis. Znači, taj njihov nastup nije bio nužno filozofski nastup. Dakle, nisu nastupali, to jest nisu imali predavanja na filozofskom fakultetu, recimo, ili nekoj dvorani tog tipa, nego u teatru. Dakle, njihova izlaganja su uvijek bila popraćena i sa nekom teatralnošću i to je činilo svijest o izlaganju. Ovdje Snježana i Zlatko ovaj dio Piljnjaku de facto razlažu pred publikom. Ne na glumački način, dakle da sad glume dijelove, nego jednostavno ih, dakle, prenose nam svoja saznanja koja smo u toku ovih proba uspjeli dobiti o nekim dijelovima Piljnjakova života, o utjecaju japanske kulture na Piljnjaka, o utjecaju Piljnjaka na Dubravku, i taj dio traje recimo nekih 40-ak minuta i u njemu je publika doslovce pozvana da sudjeluje, da nauči na neki način neke bitne podatke, ali u jednoj opuštenoj konverzacijskoj formi, da bi nakon toga prešli, nakon tog lecture performansa, u čistu dramu, znači u priču o ljubavi dvije zrele osobe. O tome moram reći, Dubravka je naime u našoj sredini odigrala i veliku emancipatornu ulogu. Znamo i sami, o tome se dosta govorilo. Dubravka je otvorila pitanje eutanazije u našem društvu koje je još potpuni tabu, ali u ovom romanu je načela i pitanje seksualnosti zrelih osoba, znači dvije osobe za koje se nekako u ovom današnjem vremenu smatra da više ni nemaju pravo. Da bi trebale laganim korakom prema groblju okrenuti. Da. Dobro, Ivica, još samo malo ovih detalja. Premijera će biti odigrana u ambientalnom prostoru Vile Dalmacije. Je li to tako bilo prvotno zamišljeno ili ste se preselili zbog oluje tamo? Od početka je bilo zamišljeno da se igra baš na to. Dakle, to nije da ne bismo sad zbunili publiku, to nije onaj dio glavni rezidencijalni dio koji se naziva Titova vila, nego igramo na krajnjem rubu, tamo gdje je nekad za vrijeme dok je korištena u tako visoke reprezentativne svrhe, to je nekad bio staklenik u kojem se uzgajalo bilje za cijeli taj park. Danas su pored toga smješteni vatrogasci
Hvidra ima svoju kućicu i ronioci. Znači taj dio je postao doslovce na neki način radnički, predstavlja hrvatsko društvo u totalu. Znači od vatrogasaca, Hvidre, umjetnika, ljudi koji tamo spremaju čiste i činilo nam se da taj prostor upravo sublimira i ove povijesne razine o kojima Dubravka govori u romanu. Znači od nekadašnjeg lječilišta, rezidencijalnog Titovog prostora, gradskog prostora do danas nekog zagubljenog mjesta s kojim se zapravo ne zna što bi se napravilo, a s druge strane on prepun života jer eto u njemu kohabitiraju tako različite skupine i na kraju zapravo iz tog vrta neuređenog kojeg mi zapravo njegujemo, kultiviramo za izvedbu, se spuštamo na obalu koja je betonirana i u kojoj se vidi da je to bio nekadašnji gotovo vojni objekt i on nam se čini scenografski kao neki idealni palimpsest koji u sebi okuplja, doslovce vide se slojevi svih vremena, znači od početka 20. stoljeća cijelog socijalističkog razdoblja do današnjeg, od tranzicijskog do današnjeg u kojem se potpuno u kaosu se izgubila zapravo ideja što taj prostor jest. Jest. Moram te sad pitati, je li ta ideja Lisica bila tvoja ili Ivice Bilenčića? Moja. Moram reći jedan zgodan podatak, ja sam te godine bio u žiriju jedne književne nagrade, to je bila 2018. kad su u konkurenciji bili Crvena voda Jurice Pavičića i Dubravkina Lisica. Lisica je dobila nagradu za najbolji roman, a u ovom najužem krugu od 5 je bila i Crvena voda. Ja sam prije 2 godine postavio Crvenu vodu, sad Lisicu. Tako da taj dar nosim sa sobom i činilo mi se ovo nekako najljepše mjesto, iako na prvi pogled Dubravka je simbol Zagreba, naravno. Međutim, mislim da je čak ljepše i nekako u njezinom stilu da evo prvi, ovako čini mi se jedan gromki omaž nakon smrti Dubravka Ugrešić doživi u Splitu, za kojeg na prvi pogled nije vezana, ali time mi se čini da se ta njezina, čini mi se, važnost za ovu kulturu, za ove prostore, evo, upravo će ovdje, ja se nadam da je ovo jedno od mjesta iz kojih će krenuti ponovni, čini mi se, veliki interes, jer Dubravka Ugrešić to od nas zaslužuje, na neki način tako zaslužuje. Dobro, evo, spomenuo si TBF, samo mi još reci malo, osim što su skladili, hoće i svirat nešto? Naravno da su oni u ovom periodu prepuni, da imaju svoje nastupe, ljeto je ono vrijeme za turneje. Po obali oni će na nekim izvedbama biti uživo na premjernoj, sigurno izvoditi muziku pa i biti na sceni, na nekima ne. Jednostavno je priroda obaveza. Tako, mi smo radili do sad puno predstava i oni su u međuvremenu evoluirali u tako vrhunske, ne samo glazbenike u smislu izvođače, kompozitore, nego njihovo razumijevanje, oni su naime i svi vrhunski obrazovani, ne samo muzičari, nego i intelektualci, i njihov pristup recimo tim partiturama koje su izvlačili iz doba sovjetske avangarde iz 20. 30. godina. Znači te prve simfonije posvećene tvornicama, sirenama, do nekih vokalnih obrada su zbilja fascinantne i način na koji rade sa Kićom i Snježanom je isto sjajan. Ta vrsta nekog divljeg kabarea je jedan most prema toj muzičkoj prošlosti, ali prepoznaje se odmah njihov snažan pečat. Odlično. Koliko će publika, naime, računaš li ti na to da će splitska publika doista sudjelovati aktivno? Mislim, rekao si da u ovom jednom dijelu moraju aktivno sudjelovati. Misliš da će se ohrabriti? Kako stvari stoje? Recimo odmah nakon najave, nakon otvaranja online prodaje su gotovo sve izvedbe popunjene, ali znači doslovce u 2 dana. Tako da mi smo u početku čak razmišljali hoće li to ipak neki, uvjetno rečeno, ekskluzivni projekt, ekskluzivni ne u smislu, ne znam, prostora, nego naprosto riječ je o predstavljanju jednog romana koji je sam toliko intertekstualan.
dakle ništa unutra nema što bi bilo na prvi pogled zavodljivo, međutim mislim da je publika i u ovakvom vremenu jako željna takvih nekih posebnih događaja u kojima ih se tretira ne samo kao konzumente, pogotovo u ljetnom periodu, pa da se zabave. Znamo se da je prepuno tih zabavnih i festivala i predstava. Ovdje je riječ o jednoj predstavi koja doista traži otvorenog gledatelja. Znači neko ko je spreman doslovce i sudjelovati sa izvođačima ako ga pozovu, ne naravno na nasilan način, pa i već taj itinerer, znači publika za vrijeme predstave večeras će promijeniti 3 lokacije. Mislim da je to već i neko iskustvo koje nije tako uobičajeno. Malo drugačije, ok. Evo, Ivice, sve si nam rekao. Je li sve spremno? Samo još na kraju na brzinu jer moramo završiti. Sve je spremno, svi su spremni, uzbuđenje na vrhuncu. Znači sve lokacije su pripremljene, tu jedna logistika, bez obzira što se čini kao da je to mala predstava, recimo u odnosu te velike ljetne festivalske, ali ona je velika u toj svojoj i unutarnjoj vanjskoj logistici, znači sve 3 pozornice u prirodi su spremne, tehnika, izvođači. Evo, očekujemo samo da večeras damo sve najbolje od sebe i da publika prihvati tu vrstu poziva da se suočimo, susretnemo ponovno sa Dubravkom Ugrešićem. Odlično. Ivice, puno ti hvala, puno sreće tebi, cijeloj ekipi, slomite nogu i onda ćemo čuti kako je bilo. Sigurno sam da će sve proći u najboljem redu i čim ste rasprodani znači da je splitska publika itekako zainteresirana. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala tebi puno. Hvala, bok. Bok. Doviđenja, Đenja. Bio je to Ivica Buljan, redatelj predstave Lisica, prve ovogodišnje dramske premijere na Splitskom ljetu, koja će se održati večeras u prostoru Vile Dalmacija. Razgovor je vodila naša Zrinka Vrabec-Mojzeš. Bila je to! Ljetna turneja Radio Nacionala. Dolazimo i do vas!